Prvi dan u školi. Djeca me gledaju začuđeno, pomalo plašljivo. Vuku majku ili oca za ruku, sakrivajući se i pokazivajući prstom u mene. Ja, tamnoputa djevojčica, u haljini stojim i posmatram, ne razumijući čemu takvi pogled. Čujem riječi, vidi ciganka u našem razredu. Rođena sam u romskoj porodici u kojoj me je veselo čekalo još 5 mališana. Moje zdravlje nije bilo dobro, pa su moji roditelji odlučili da me ostave u bolnici. 1991. godine bivam prepuštena drugim osobljem bolnici i zauvijek gubim svoje mjesto u mojoj porodici. Odvojena od svojih sestara, braće, majke i oca. Počinje rat u Bosni, pa sam sa djecom iz doma Ljubice Ivezić na Bjelavama otišla u Njemačku. Već u školi sam osjećala razliku između mene i druge djece. Moja boja kože je bila mnogo tamnija nego kod ostalih. Zvali su me nekim izrazima koje nisam mogla da razumijem, ali njihove izraze lica mi je govorilo da me ne žele u društvu. Povlačila sam se u sebe. Kada sam se vratila u svoju lijepu Bosnu, život sam trebala graditi ispočetka, ponovo se roditi i čitati iste korice koje sam znala unaprijed. Zašto su djeca svugdje ista? Bilo to u Njemačkoj ili Bosni. U domu je bilo više djece i više zlostavljanja. Kada sam prešla u dječje selo Sarajevo, dobila sam novu mamu, koja mi je objasnila zašto mi djeca govore te stvari. Rekla mi je da sam ja Romkinja i da uglavnom Romi žive od prosjačenja, u kućama u kojima je hladno i da niko ne ide u škole, ali da su Romi isto kao i svako drugo biće. Oni su mnogo dobri, osjećaju druge ljude, dobro plešu i pjevaju i da su uvijek nasmijani. Kod sebe sam prepoznala sve što mi je mama rekla, ali djeca su mi i dalje pjevala. Cigo, migo, digo, noge. Nisam mnogo pričala s tom djecom, ali sam se branila tako da ih udarim i nije mi bilo žao. Povlačila sam se u sebe, nesigurna, loše domaće zadaće, razmišljam kako je biti dio jedne male grupice u razredu i u mašti se igram sa ostalom djecom. Željela sam da svoju tugu nekome pokažem kroz plesni pokret. Upisala sam se na balet u muzičkoj školi i počela svoje osjećanje prenijeti preko pokreta tijela. Plešem i publika uživa u mom nastupu, zaboravlja da sam Romkinja i da me gledaju drugim očima. Romkinja koja jedina pleše balet u Bosni i Hercegovini, to sam ja.